Kaže naš HDZ-ovac Tomo, sigurne granice za sigurnu Hrvatsku. Pa evo, došao sam danas ovdje u Delnice provjeriti koliko su hrvatske granice zaista sigurne. Evo, nalazimo se iznad grada Delnica, a sa mnom je mladi Delničanin Ivan Piškor. Ivane, jesu li hrvatske granice zaista sigurne i jesu li Delničani i Gorani sigurni u ovoj migrantskoj krizi? Hrvatske granice nisu sigurne, Delničani nisu sigurni u migrantskoj krizi. Devastacije su sve češće, susreti s ilegalnim migrantima također sve su češći, dolazi sve više do neugodnih situacija, tako da... Ivane, reci mi kakvu to konkretnu štetu čine imigranti Delničanima i Goranima? Uništavaju cjelokupnu imovinu. Što to znači? Znači inventar? Tako je. Kada provale u kuću, doslovno što im se nađe pod rukom, to unište. Na primjer? Pa imate slučajeve paljenja madraca, klupa, trosjeda, uništavanja slika. Slika? Tako je. Zašto slike uništavaju? Zapravo oni bi trebali znati odgovor na to, jer ne vidim razloga zašto bi uništavali nečije slike. Čuo sam informaciju da znaju pod navodnicima uljepšavati zidove unutrašnje. O čemu se zapravo radi? Nažalost, dobili ste dobru informaciju, razmazuju izmet po zidovima. Izmet? Nažalost, da. S kojom namjerom, mislim? Ili nam hoće poslati neku poruku s time šta rade, ili... Ja ne vidim stvarno razlog zašto bi to ikome napravio. To su vjerojatno neki pojedinačni slučajevi. Nisu baš pojedinačni. Nisu pojedinačni? Vrlo često se to desi, vrlo često to naši sugrađani nađu u svojim vikendicama. Znači to postaje praktički pravilo? Očito. Znači takvi ljudi nama dolaze ovdje slobodno kroz Gorski kotar. Ilegalno uđu u Hrvatsku i onda uništavaju našu imovinu. Ivana, reci mi o kakvim se to brojkama radi kada su u pitanju imigranti? Koliko to imigranata prolazi kroz ovo delničko područje? Pa prema neslužbenim informacijama, kroz delničku policijsku postaju prošlo je preko 5000 ilegalnih migranata. 5000? Koliko Delnice imaju stanovnika? Oko 5000. Znači isti toliki broj je prošao kroz delničku policijsku postaju. Prema neslužbenim informacijama koje smo mi dobili, da. HDZ-ova vlada non stop ponavlja da su hrvatske granice sigurne, da nema potrebe za fizičkim barijerama, pa evo ovdje 10 km od nas se nalazi slovenska granica. Slovenija je stavila fizičke barijere na granicu sa Hrvatskom. Imaš li saznanja jesu li te fizičke barijere za Slovence efikasne? Prema mojim saznanjima itekako jesu. Hoćemo ići provjeriti? Može. Ajmo. Evo, nalazimo se na hrvatsko-slovenskoj granici kod rijeke Kupe. Samo 20 metara od nas nalazi se teritorij Slovenije i željezna ograda uzduž čitave granice. Ivane, ti si u kontaktu sa Slovencima preko puta. Tako je. I što oni kažu o ovoj žilet žici na granici? Uvelike smanjuje protok ilegalnih migranata u Sloveniju. Učinkovita je, te da policija dobiva dovoljno vremena reagirati ako već dođe do pokušaja ilegalnog ulaska u Sloveniju. Dakle, neistina je ono što hrvatska vlada gura, znači da željezna ograda nije rješenje, da nisu efikasne. Iz slovenske perspektive je to potpuno drugačije. Apsolutno drugačije. Dakle, evo, kao što vidite, neistina je ono što hrvatska vlada kaže, da ograde na granici nisu rješenje i da nisu efikasne. Na slovenskom primjeru, na mađarskom primjeru možemo vidjeti da to itekako jest rješenje i to zaista jest najjednostavnije, najefikasnije rješenje za osiguranje mirnog i sigurnog života stanovnika ovdje Gorskog kotara, Karlovačke županije i da se spriječe sve ono što možemo vidjeti da se događa ovdje stanovnicima. Ivane, hvala ti. Ivan je inače naš drugi na listi desne lige za 7. izbornu jedinicu iz redova Hrvatske stranke prava. I eto, dragi Gorani, dragi Hrvati iz 7. izborne jedinice, nadam se da znate kome trebate dati svoj glas na ovim izborima, ukoliko želite zaista jedan siguran, normalan život na ovim područjima.